U Novom Pazaru uspješno je zaživjela procedura izdavanja građevinskih dozvola, rekao je za našu televiziju načelnik odjeljenja za urbanizam i zgradnju Ismail Batilović. Za prvih 10 mjeseci ove godine po elektronskoj proceduri podnijeto je blizu 400 zahtjeva. Od početka primjene elektronske objedinjene procedure u Novom Pazaru podneto je ukupno 373 zahtjeva. Od toga 200 zahtjeva je usvojeno, 149 odbijeno, a 18 zahtjeva je trenutno u proceduri. Znači, građevinskih dozvola je, zahtjeva je bilo 64, od 26 je usvojeno, 35 odbačeno. Onda iz člana 145, to su isto rješenje o građevinskoj dozvoli, ukupno tih zahtjeva je bilo 33, usvojeno 11, odbačeno 20. I onda lokacijski uslovi bilo je 158 zahtjeva, usvojeno 70, odbačeno 73 zahtjeva. To je znači ovaj period 10 mjeseci, ovo kako je od 1. januara znači, zaživjela ova elektronska procedura izdavanja ovih dozvola. Osim što upozorava službenike na rokove za postupanje po zakonu, elektronski sistem omogućava i praćenje toka rješavanja zahtjeva. Podnosilaci institucije uključene u proceduru dobijaju e-mail obaveštenja o statusu predmeta. Načelnik odjeljenja za urbanizam i izgradnju kaže da je nova procedura u Novom Pazaru uspješno zaživjela. Pa mislim da je uspješno zaživjela ova procedura izdavanja elektronskih dozvola. Naravno da u početku je bilo, dok se to isto, mislim, previkne sve i službe i ljudi, recimo podnosioci zahtjeva, sve to treba jedan period gdje se to treba prilagoditi, ali mislim da se je to zaista ovdje uspješno i ubrzo baš u početku prilagodilo. Imali smo mi tu su i obuke bile oko elektronske te procedure nove, tako da mislim da je to zaživjelo ovako zaista uspješno. Batilović također ističe da su, kada je u pitanju sprovođenje elektronske procedure, kontrole potvrdile da se Novi Pazar svrstava u red uspešnijih lokalnih samouprava u Srbiji.